čuje, čuje, aj nek se zna, da je mlada partizanka pušku nosila. Čudno je, zato što, kako bih rekao, držati govor kao gradonačelnik na mjestu gdje dolaziš svake godine kao građanin među ljude koje sve više manje znaš je najmanju ruku čudno, ali je opet bitno. Znači, bilo je bitno i organizatorima da održim govor i na taj način isto kao gradonačelnik Zagreba pošaljem jednu poruku. Everybody was like, dance, today is the class. What are the 60 class? 60 class.